Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, naučavajući u hramu, uze Isus govoriti: Kako pismo znanci kažu da je Krist sin Davidov, a sam David reče u Duhu Svetome? Reče Gospod gospodinu mojemu: Sjedi mi s desna, dok ne položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim. Sam ga David zove gospodinom. Kako mu je onda sin? Silan ga je svijet s užitkom slušao. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice, čuli smo kratko, ali jako važno evanđelje iz Markova dijela. Marko kroz svoje evanđelje postepeno gradi Isusov identitet. Pokušava odgovoriti na pitanje tko je on. Imamo tri važna trenutka gdje se na to pitanje daje odgovor. Prvi je Petrov ispovijest vjere kako je on Krist, Božji pomazanik. Drugi dio smo upravo sada čuli gdje Isus objašnjava, to jest navodi svoj slušatelj na zaključak kako je on gospodin, a konačno otkrivenje imamo na križu kada satnik kojeg mu je probao Bog uzvikuje kako ovaj čovjek zaista bio sin Božji. O čemu se radi u današnjem evanđelju? Isus postavlja pitanje kako David govori nekome tko će doći iza njega, za Mesiju koji je njegov potomak, da je gospodin, jer prethodnik je veći od onoga koji slijedi iza njega. To je nekakva logika. I zašto se onda jedan od predaka, ajmo reći otac, obraća sinu sa gospodine, moj gospodine, sa uzvišenom titulom? I tu stvar Isus želi otkriti ono što je Ivan Krstitelj bio govorio. Onaj koji dolazi iza mene, ispred mene je, prije mene je bio. Ovime i otkrivamo polako tko je taj Isus. Da on nije samo rođen u jednom trenutku, da nije nastao, nego postoji odvijeka. Ono što je zanimljivo u Isusovom otkrivanju identiteta, nije jednostavno došao i rekao: evo ljudi, ja sam taj i taj, da to dokažem učinit ću čuda. Nego polako želi navesti sve svoje slušatelje da sami zaključe tko je on. Petru isto postavlja pitanje: što kažu ljudi, tko sam ja? Danas farizejima opet postavlja pitanje. Satniku nije nikakvo pitanje postavio, sam je, vidjevši Isusovu smrt, vidjevši čuda koja su se događala, došao do tog zaključka. Zašto to radi? Zato što da bi povjerovali, nije dovoljno da nam netko objasni. Aha, Isus je to i to učinio. Evo, to su ti dokazi, sad vjeruju njega na temelju razuma. Nego moramo osobno susresti Isusa. Moramo sami doći do tog zaključka kroz promišljanja, kroz slušanje Božje riječi, kroz gledanje njegova djela i čudesa koja se događaju. A kada priznamo da je Isus gospodin, onda znamo tko je on i onda znamo koja je njegova moć, a to je da pobjedi svako zlo, pa čak i smrt. Ako vam se sviđa ovaj video i želite više toga vidjeti, lajkajte ga, pretplatite se na naš kanal, pričajte drugima o našem kanalu i svakako molite.